O predanom radu i političkoj aktivnosti mladeži HDZ-a Brodsko-posavske županije u posljednjih 6 godina najbolje govore njihovi rezultati. Danas imamo 3 načelnika koja su mlađa od 35 godina iz redova Hrvatske demokratske zajednice, imamo 4 vijećnika u županijskoj skupštini, imamo 4 gradska vijećnika i to imamo gradske vijećnike koji su stvarno aktivni, koji kroz rad u gradskom vijeću stječu nova znanja i vještine. Među mladim članovima gradskog vijeća je i novo izabrana predsjednica mladeži Sanda Livija Maduna. Na izbornoj skupštini upravo njoj ukazano je povjerenje da u sljedećem mandatu vodi ovu županijsku organizaciju. To je mlada osoba koja je s nama sudjelovala u svim edukativnim programima, stjecala s nama zajedno iskustva, koja je došla kao mlada osoba u stranku, došla je sa 20 godina u našu mladež, odnosno postala je predsjednica gradskog odbora sa 20 godina. I sve što smo mi radili, radila je i ona. Pratila nas je u stopu, stjecala je ista znanja, ista iskustva, imala iste prilike, pokazala se kao izvrsna. Mladež je posljednjih 6 godina vodio Marko Šimić, koji je na izbornoj skupštini podnio i izvješće o radu. Osim sudjelovanja na izborima, mladež HDZ-a provela je brojne akcije i projekte. Sličnim putem, kako navodi, nastavit će i njegova nasljednica. Mladež Hrvatske demokratske zajednice ima zaista puno toga za reći, zaista puno toga za pokazati. Zajedničkim djelovanjem, zajedničkim inicijativama, konstruktivnim prijedlozima radit ćemo za boljitak naše stranke, ali naravno i za boljitak svih građana Brodsko-posavske županije, ali naravno i šire. Rad ovih mladih ljudi došli su podržati i starije stranačke kolege. Na njihovom zalaganju zahvalio im se i predsjednik HDZ-a Brodsko-posavske županije. Zahvaljujem svima vama ovdje nazočnima na jednom predanom radu za našu stranku, jer samo takvim radom možemo doprinijeti boljitku naše zajednice na svim razinama. Upravo zbog svih nas, zbog ovoga našega rada, naših zajednica, naših članova, naših organizacija, općinskih naših ogranaka, Hrvatska demokratska zajednica je najjača stranka u Republici Hrvatskoj. Županijska zajednica HDZ-a treća je po brojnosti u Hrvatskoj, odmah iza Zagreba i Splita. I to s više od 3000 mladih uključenih u rad stranke. Moram istaknuti da je Mladež Hrvatske demokratske zajednice prvi politički pomladak u Republici Hrvatskoj, još uvijek najjači i najbrojniji politički pomladak. Kako na nacionalnoj razini, tako i u našoj županiji. To će tako i ostati. A u svom radu dalje će imati podršku i Brodsko-posavske županije. Što reći mladim ljudima? Samo jedno, Hrvatska ne može biti ista s vama zato što ćete mijenjati ka boljem. Mijenjat ćete ka ljepšem, mijenjat ćete onako kako to treba biti. Vi ste budućnost i vi ste nada. Mladi prijatelji, moram vam reći da evo možete biti ponosni što ste članovi Mladeži Hrvatske demokratske zajednice, stranke koja je pod vodstvom predsjednika Tuđmana, zajedno naravno sa hrvatskim narodom, sa našim braniteljima, stvorila Hrvatsku državu, i što evo i danas, siguran sam, jedina stranka koja može uistinu ozbiljno preuzeti odgovornost za našu državu. Oni su budući župani, gradonačelnici, načelnici općina. U novom sastavu i pod novim vodstvom nastavljaju sa svojim političkim angažmanom.